Prošle su dvije godine od pokretanja prve solidarne ekološke tržnice u Puli. Rođendan su radno proslavili na već dobro poznatom mjestu, gdje se ekotržnica i održava, u pulskoj Šijani. Model solidarne ekološke tržnice nastoje u organizaciji udruge Istarski ekoproizvod te suradnji s grupom solidarne razmjene, sada solidarne ekološke grupe, neformalne inicijative građana. Radi se o zajedničkoj manifestaciji potrošača i proizvođača. Solidarna ekološka tržnica je mjesto gdje proizvođači bez posrednika prodaju isključivo vlastite, ekološki uzgojene proizvode. Na nekoj tržnici mogu prodavati isključivo ekološki proizvođači, što stalno vršimo kontrolu kako i certifikate, to jest potvrdnica, tako i količina i vrsta na tim potvrdnicama, a s druge strane direktno kod proizvođača na terenu. Tako da garantiramo sigurnost potrošačima da je to samo ekološka hrana. Na ekotržnici obično sudjeluje 10 do 15 proizvođača sa sezonskim voćem i povrćem, medom, brašnom, mlijekom. Tržnica je specifična po tome što proizvode nude certificirani ekološki proizvođači koji prolaze kontrole od strane Ministarstva poljoprivrede te su upisani u upisnik ekoloških proizvođača. Pa prodaja ide dobro, zadovoljni smo, imamo svježe sezonsko povrće, to ljudi dosta traže, prodaja ide i ljeti i zimi. Kupci su nas prepoznali, znaju. Prije toga je bila ta ekotržnica jednomjesečno na tržnici Kulskoj i onda je taj slijed nekako da su ljudi znaju da se tu jednom tjedno održava i jednostavno dolaze kao normalno da dolaze po ekoproizvode. Ne samo med, nego dolaze i po sve ostale proizvode. Osim lokalnih proizvođača, na ekotržnici, ovisno o sezoni, sudjeluje i nekoliko proizvođača iz ostalih dijelova Hrvatske. Alma Mihaljević sudjeluje na tržnici od samog početka, a iz Slavonije dolazi s jabukama. Osim prodaje jabuka, Alma je zaslužna i za širenje mreže solidarnih ekoloških tržnica, koju je pokrenula u Osijeku. Mi smo u Slavoniji vapili za nekim zdravim tržištem, ja? Negdje malo dalje van nas, jer smo tamo zasićeni kao proizvođači hrane svim voćem. I tako sam slučajno došla preporukom nekih kolega do Nenada Kuftića, organizatora ove tržnice. I onda smo tako zajedno počeli sa tim tržnicama. Evo, prve tržnice je preprošle godine koja se ovdje otvorila, tu sam svake godine tijekom cijele sezone. Svijest o važnosti zdravog načina prehrane sve je prisutnija među ljudima, pa interes za ekoproizvodima svakim danom sve veći. Na ekološkoj tržnici kupujem svakog utorka, zato što sam jako dobro upoznata sa radom udruge Istarski ekoproizvod, koji se jako brinu za to da svaki proizvođač ima certifikat, znači da ima nadzor, da ima kontrolu. Stoga u potpunosti vjerujem tim proizvođačima i znam da ta hrana je puno kvalitetnija nego hrana koju kupujem u nekakvim trgovačkim centrima. Ovo je prvi put da sam ovdje, ali iz jednog razloga. A taj razlog je zato što će se ubrzo u Puli otvoriti još jedan dućan bio prehrane i nadam se da će dosta proizvođača iz ove tržnice naći i mjesto u našem dućanu. Svijest o zdravoj hrani je jako prisutna, pogotovo bi naglasio da je stvarno ova solidarna ekotržnica koju ćemo, vjerujem, jednog dana i brendirati kao takvu, koju su radnji sa solidarnim ekološkim grupama. Znači, tržnica koja je prilagođena najnormalnim potrošačima. U narednom periodu u planu je širenje solidarnih ekotržnica po cijeloj Hrvatskoj. Glavni cilj je podrška malim ekološkim gospodarstvima te stvaranje povjerenja i solidarnosti između potrošača i proizvođača.